Dobar dan, moje ime je Denis Geto, član sam Radničke fronte 10 godina, sindikalac u HEP-u. Borimo se protiv privatizacije i protiv, zapravo za javno dobro. Predstavit ću vam dvije od šest točaka našeg programa koje smo izdvojili. Prva točka je za radnika i umirovljenika. Nije tajna da smo mi i dalje po plaćama negdje na samom začelju Europske unije među zadnjih možda tri zemlje, da nam je minimalna plaća također u tom rangu. Slovenija, koja nam je najbliža, ima za trećinu veću minimalnu plaću, a nemaju ništa veće cijene od nas. Sve ono što je HDZ-ova vlada radila u zadnjih godinu dana, propagandno, predizborno, dizanje plaća i mirovina, zapravo nije ništa pomoglo, jer to je isto tako, istom tom brzinom pojela inflacija. Znači, svako onaj ko u zadnje dvije godine ili tri nije porastao sa svojim prihodima 50%, on je danas na gubitku, jer je inflacija, odnosno troškovi, osnovni oni troškovi su porasli više. Ono što Radnička fronta stalno radi, a naročito ove zadnje četiri godine, je da se borimo za ta radnička prava, pogotovo u Saboru, izmjenama Zakona o radu. Kada su išle zadnje izmjene zakona, Katarina je u ime Radničke fronte podnijela 50 amandmana na 50 ključnih točaka. Sa desetak sindikata smo čak i svoj zakon o radu, alternativni radnički zakon o radu, predložili. Naravno, vlada je to odbila i donijela je neke zakon o radu koji je lošiji od svih prethodnih, zbog toga što je dodatno liberalizirala zapravo rad i učinila naša radna prava nesigurnijim. Kalvarija zakona o radu počela je i bivšom vlasti SDP-ovom 2014. kada su oni partneri donijeli, počeli su zapravo ovaj kriminal erozije radničkih prava, i usto su još donijeli zakon o reprezentativnosti koji je donio cijelu pomutnju među sindikate i jednostavno spriječio osnivanje novih borbenih sindikata. Ono što će Radnička fronta raditi, što bi radila kada bi bila u poziciji da može odlučivati, to je svakako, dakle, korijenite izmjene Zakona o radu, izmjene koje bi išle u korist radnika, poput smanjenja tjednog radnog vremena sa 40 na 35 sati, poput obavezna dva dana odmora, dakle subota i nedjelja, a ne da se radi 6 dana po 6 sati kao što neki poslodavci znaju napraviti. Zatim regulacija agencijskog rada, smanjenje ugovora na određeno vrijeme, jer danas su u Hrvatskoj 90% novih ugovora je na određeno vrijeme, što je zapravo katastrofalno, i tu smo lideri u Europi. Zatim, kada govorimo o mirovinama i o umirovljenicima, oni su jako povezani sa radnicima, zbog toga što se njihove mirovine ovise o izdvajanju iz plaća. Danas je umirovljenik ima 37%, razina je 37% plaće. Naš zahtjev je da to poraste na 58%, i naravno uz porast plaća bi to onda bilo i znatno više. Da bi se tako nešto moglo napraviti, potrebno je i kontinuirano praćenje. Zbog toga smo mi već to radili preko Katarine, a i dalje ćemo raditi. Inzistirat ćemo da se izrađuju tromjesečne analize troškova života i da se na osnovu njih zapravo donose vlada, da donosi dokumente kojima će se određivati dostojanstvena plaća i mirovina, koja će naravno biti puno veća nego što je danas. I treća stvar, i vrlo bitna, na kojoj stalno inzistiramo, a to je da se poveća radnička kontrola u poduzećima. Naime, radnici čine 99% populacije, bogataši odlučuju, međutim radnici rade i radnici trebaju odlučivati o radnim procesima. Oni su zainteresirani više od ikoga da poduzeće dobro posluje, da su profiti što veći i plaće zajedno s njima, i zbog toga treba inzistirati na što većoj kontroli od strane radnika.
uključivanjem radnika u sustav odlučivanja, biranjem rukovodećeg osoblja, vetom na otpuštanja i drugim metodama koje bi uključivale tu povećan utjecaj radnika. Druga točka našeg programa, također jako vezana uz pitanje rada u Hrvatskoj, to je smanjenje kvota na uvoz radne snage. Naime, male plaće u Hrvatskoj uzrokovale su pravi egzodus radne snage. Nekoliko stotina tisuća ljudi je iselilo zadnjih godina iz Hrvatske, isključivo zato što su ekonomski uvjeti loši i što su plaće nedovoljne za pokrivanje troškova koje bi osigurale dostojan život, i onda odlaze van granica naše države. I ta škrtost zapravo kapitala da podigne plaće je dovela do toga da lobiraju, a ova vlast im omogućuje da se uvozi što više jeftine radne snage kako bi se te niske plaće održale. Jedini način da se to spriječi je da se kontrolira uvoz radne snage i da se onim radnicima koji dolaze osiguraju što bolji uvjeti, a ne da ih se doslovce iscrpljuje i isisava kao što se to danas čini ljudima prvenstveno iz Nepala, Filipina, Indije i tako dalje. Dakle, mi se zalažemo da svaki radnik, svaki čovjek u Hrvatskoj ima ista prava i da se kontroliraju uvjeti uvoza radne snage, a oni koji dođu da se putem akata zakonskih, da im se odrede dostojni uvjeti, odnosno da se donesu pravilnici kojima će se osigurati da ti svi ljudi koji dolaze ne žive u neljudskim uvjetima, da imaju sredstva za rad kakva su dostojna,